Optimističan je predsjedavajući predsjedništva BiH Dragan Čović kada je riječ o putu BiH ka NATO. Uvjeren je da taj put niko ne može blokirati, a svoje uvjerenja temelje na činjenici da sve srpske stranke imaju zajednički stav, te da oni svoj stav u vezi sa NATO savezom usaglašavaju sa Srbijom. Iako se špekulira u javnosti na različite načine, sve srpske stranke imaju jedinstven stav. I vidjet ćete kako će to se jačati dolaskom prije svega predsjednika Aleksandra Vučića u četvrtak i petak u Bosnu i Hercegovinu. Znači, danas on taj stav oko NATO saveza usuglašavaju sa Republikom Srbijom, ali što se tiče mapa, imamo jedinstven stav svih srpskih stranaka, pa i SNSD-a, što se tiče mapa, da on ide dinamikom. Ja sam uvjeren, evo, to je 3 mjeseca ispred nas, da ćemo mi do kraja godine, u 12. mjesecu, kad bude ministarsko zasjedanje, ministara članova NATO saveza, dobiti aktiviranje akcijskog plana, znači ma. Predsjedavajući predsjedništva BiH Dragan Čović izjavio je da očekuje mnogo od posjeti predsjednika Srbije Aleksandra Vučića Bosni i Hercegovini, koja treba da ima dobru saradnju i mnogo aktivniju komunikaciju sa susjednim zemljama. Jako je mnogo otvornih pitanja. Jedne su granice, drugi su prometna infrastruktura, energetska infrastruktura i mnoštvo drugih tema. Namjerno nam medij će nametnuti tu temu deklaracije koja je ovih dana ponovo aktualizirana posjetom dužnosnika srpskog naroda u Bosni i Hercegovini i Beogradu. Ali evo, što se tiče gospodina Vučića, ja očekujem da ta suradnja bude upravo na relaciji, da možemo u svakom trenutku međusobno napraviti komunikaciju članova predsjedništva i predsjednika Republike Srbije, kako bi se neko moguće pitanje kao teško pitanje stavilo da je riješimo na nekad prihvatljiv način bez više galame kako smo nekad imali. Kada je riječ o izmjenama izbornog zakona, Čović izrazi uvjerenje da će se u oktobru u predstavničkom domu parlamentarne skupštine BiH raspravljati o ovom zakonu i da će do kraja godine biti usvojene izmjene, a potom tekst usaglašen sa tekstom izmjena ovog zakona koji je usvojio Dom naroda. Naš stav u HNS-u je vrlo jednostavan. Svako rješenje koje garantira da će hrvatski narod birati svoje predstavnike u Domu naroda, odnosno u predsjedništvu Bosne i Hercegovine, za nas je prihvatljivo. Naravno da želimo do kraja definirati odredbe zakona koje je Ustavni sud stavio kao ništavne, jer bez njih se evidentno neće moći implementirati izborni rezultat. Znači, vjerujem da će u zaključkom domu biti u 10. mjesecu. Hoće li rasprava trajati 15 dana, mjesec dana, vidjet ćemo, ali ćemo na njoj intenzivno rad narednih mjesec dana. Komentarisao je Čović negativnu ocjenu Centra civilnih inicijativa o radu savjeta ministara, rekavši da on odgovara o radu predsjedništva BiH, te da tu nema ni jednog akta koji čeka. Rekao je i da je imao sastanak sa predstavnicima savjeta ministara, te potvrdio da se izgubila parlamentarna većina.